Ovo je moj najdraži dio pjesme. John Dean's Brothers su najbolji. John Dean's Brothers žele zasvirati na vašem nadolazećem školskom plesu. Šaljite nam vaš snimak u kojem nam govorite zašto baš vaša škola to zaslužuje. Moramo pobijediti. I akcija, samoj sebi. Bog, zovem se Frankie. I svi u Monster High-u obožavaju John Dean's Brothers. Naša srednja škola. Ja sam nova ovdje. Ne, stvarno. Kunem se. Otprilike stara sam svega 15 dana. Ovo su moje najbolje zloduhe frendice. Dean, drago mi je. Jody's Brothers trebaju svirati na našem školskom plesu. Samo da ne bude za vrijeme punog mjeseca. Jer biti vukodlak, recimo samo da moja odjeća nije jedino što je žestoko tijekom punog mjeseca. Recimo samo da ću se odmah prebaciti na drku Lauru, zašto me ona nastavlja udarati. Ojej, moj red. John Dean's Brothers je zakon. Wow, to je bilo lijepo rečeno, Gulija. Šta ima? Ja sam Laguna, obožavam praviti velike valove ujutro. Pozdrav! Okreni kameru prema meni. Ja sam Clio. Šta ima? Ja sam Deuce, prijavljujem se. Kako god, nazad na mene. Okej, nastavi, svakako te snimamo. Školski ples. Danas moramo pobijediti na natjecanju, inače ću umrijeti. Nisam ni živa, svejednom bi umrla. Kako ćemo znati jesmo li pobjedili? Dakle, Monster High, jeste li spremni za zabavu? Nešto nije u redu s Gulijom. Izgleda uzrojano. Kako znaš? Kažem vam, uzrojano je zbog nečega. Istražimo to. Hej, Gulija, kako je? Dakle, sviđa ti se Slomo, ali ti si previše stidljiva da bi pričala s njim. Ne brini, draga. Ove zloduhe frendice su tu da ti pomognu. Okej, cure, vrijeme je za akciju. Najbitnija stvar koju ćeš zapamtiti. Nemoj biti ono što jesi. Draku Laura će ti točno reći što trebaš učiniti. Jesi shvatila? Izvještaj, prolazi kraj ljesova. Gulija nije spremna. Frankie, zadrži ga. Odmah. Ovo je bilo za tebe, Gulija. Daj mu kompliment. Reci kako ima prelijepe oči. Daj mu da znanje da ti se sviđa. Nasmiješi se. Evo što trebaš učiniti. Nježno zamahni kosom. Potom mu se približi, ali nemoj preblizu kako ga ne bi preplašila. Treti par puta za oči. Ja da čekam da napunim 1700 godina kako bi mogla izlaziti na spojeve. Vidite, jesam vam rekla. Sve što je trebalo učiniti je biti svoja. Draggy Laura, stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. Cleo the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my bros, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Još jednom iz početka. Nismo previše savršene. Samo prva 3 najbolja tima imaju priliku za prisustvovanje u predsječnom Gloom Beach navijačkom kampu tokom ljetnih praznika. I onda smo na finalu Monster Machinals. Ništa, Frankie, ili bolje rečeno, slaba kariko. Vidjet ćemo. Poskočila sam prije zaključka, a trebala sam prvo zaključiti pa poskočiti. Prekini. Ako misliš proći probni rad za navijačicu, trebala bi se pobrinuti da se zbrojiš malo u glavi. Gulija, donesi mi nešto za popiti, okej? Vi nastavite s vježbanjem. Ti meni taj, ja tebi ovaj. Od njega mi se lice plavi. Ali tvoje lice je plavo. Hej Frankie, kako je na treningu? Super. Naravno da je. Da, sigurno sam da Clio nije nimalo prezahtjevna. Ili ohola, ili agresivna. ili arogantna. Ili svađava. Okej, ali to je samo zato što želi izvući ono najbolje iz nas. I lijepo je kad imaš ciljeve.
Znaš, Dilo, Draku, Laura, rame ti gori. cijelo vrijeme se pretvaraš da nisi zagrijana za mene, no živi bili pa vidjeli. Ti ideš sa mnom na Spirit Rally ples. A, zašto si mi uštipnula? Zato što sanjaš ako misliš da idem s tobom. Bježmo odavde dok te nije još više ismijala. Hit je tako naporan. Da, ali nekako mi srce drago. Neka sada mene netko uštipne. To je bilo strašno. Ti se šališ? Izveli smo tu koreografiju odlično. Odlično nije dovoljno dobro. Mora biti bez i jedne greške da bi išla na Gloom Beach. Imaš pravo, kao i uvijek. Želimo ti pokazati nešto novo na čemu smo radile. Daj nam E, I, D, E, M, O. Ne idemo. Šta je ovo? Neka vrsta jeftine šale? O, nije šala, tvome šefovanju nad nama je došao kraj. Mi smo nove zvijezde u školskoj produkciji West Side Gori. To će raditi sve cool mačkice. Sretno na Machinalsu. Zašto si još uvijek ovdje? Ja sam tako nova i nitko me ne shvaća ozbiljno, osim tebe. I zato Fear Leading shvaćam jako ozbiljno. Stoga ja ne idem nikuda. Šta ti je tako dugo trebalo? Hej, kako sam sad ostala jedina, moraš me skinuti sa probnog roka, jel da? U redu, primljena si u tim. Izbačena si. Idemo, Gulja, moraš početi raditi na novim lecima. U potrazi smo za svježom krvi. U pohode sutra, ujutro.